Dobro jutro, dobro jutro. Nego, danas je još jedan važan rođendan. Zapravo, zapela mi je ona jedna pjesma, na pamet mi je pala jutros, pa sam pogledao slučajno na jedan kalendar na kojem piše tko je danas rođen. Danas je rođen Akira Kimovski, pa sam se sjetio da sam gledao pored sebe osobu koja spava. Znate ono, gledam je dok spava. Tako, dobro jutro svima koji su se probudili, koji ne gledaju one koje spavaju. U Osijeku jutro svedro je lijepo, danas će biti do nekih 28-30 Celzijevih stupnja, nadam se neće biti onog pljuska koji je spomenut jutros u prognozi, dakle padalo onako dosta dobro i da će se dan pretvoriti zapravo u cijeli dobar dan. Upozorenje vozačima koji voze prema Slavonskom Brodu ili koji prelaze granični prijelaz Slavonski Brod od danas do sutra zbog papinog posjeta Sarajevu, tamo će vjerojatno biti gužva, pa dodatan savjet iz Haka je da se koriste alternativni granični prijelazi Stara Gradiška, Slavonski Šamac, Županja, Kamensko, pa južnije tamo Vinjani, Gornji, Mali Prolog, Orah. Inače, ovdje smo zbog... Danas je zapravo svjetski dan zaštite okoliša, a svoj okoliš ovih je dana branila jedna vrana. Dakle, ovdje baš na ovom potezu iza, dakle, i možete to i vidjeti na YouTube kanalu ako upišete vrana napada. Jedan je prolaznik ulovio taj napad, a nije jedini zapravo koji se dogodio u Osijeku. Navodno jedna žena nešto još lošije prošla u Donjem Gradu. Oni koji znaju više o prirodi kažu da se to događa ovih dana jer vrane štite svoje mlade koje ispadnu iz gnjezda i štite svoje područje gnjezda od oko 50 metara u krugu, pa kad dolazite u Osijek, ne znam, ponesite vranobranu, ako toga ima uopće. Pozdrav iz Osijeka za ovo prvo javljanje, u drugom ćemo se družiti isto u prirodi, ali sa vježbačicama koje će vas pozvati na jedno besplatno i ugodno vježbanje. Pozdrav. Poštovani gledatelji, molimo, ne pokušavajte ovo kod kuće. Imamo stručnu osobu koja je sada odradila tečaj u trajanju od 12,5 minuta. Željko, mislim da si spreman. Evo, jel ima mačka krava, Željko? Dobro jutro još jednom. Nismo više u parku Kneza Borne, već smo ovdje na Osječkoj promenadi. Spominjem onaj park Kneza Borne jer i ovdje ima vrana, ali provjerio sam prije toga, nemaju gnjezda, neću nas napasti. Ali napašćemo vas tjelovježbom. Probajte i vi se pridružiti s nama jutros. Ako ne možete, onda probajte naći vremena, barem svake subote cijelo ljeto. Zbog toga je s nama ovdje i profesorica Bojana Mojačević-Gal. Dobro jutro. Dobro jutro. Jesam dobro to rekao. Dakle, svake subote od danas? Od sutra, lipanj, srpanj, kolovoz, svake subote u 10 sati. Što će se ovdje događati? Imat ćemo vježbe na otvorenom ovdje uz našu lijepu osječku promenadu i radit ćemo, znači, jedan onako srednji intenzitet, jedan lagani program, tako da nam se mogu priključiti sve naše sugrađanke i sugrađani koji žele besplatno vježbati s nama tijekom ljeta. Znači, neće biti preteško kako bi nam se mogli priključiti svi i oni koji ne vježbaju inače. Čekaj, pitati što je srednji intenzitet, to za mene prejako. Pa to znači da nema koreografije, znači da nema skakanja, to znači da nam se mogu priključiti i oni koji inače ne vježbaju, koji se ne bave rekreacijom, kao i naši stariji sugrađani kojih je i prošle godine bilo dosta. E, to s prošle godine me zanima. Pa bilo je ovako, između tako 15 i 30 ljudi cijelo ljeto. Bili smo onako dosta zadovoljni odazivom, obzirom da je bio prošle godine pilot projekt. Evo, prvi put smo ovo probali napraviti i stvarno smo bili zadovoljni i mi i oni koji su vježbali s nama. Dobro, čuli smo ko sve dođe, stariji i mlađi. Bilo je čak evo i djece od nekih 12-13 godina, bilo je umirovljenika, bilo je naših redovnih vježbačica, bilo je onih koji nisu nikad se tako okušali u tako nečemu, bilo je čak i nekoliko hrabrih dečki i muževa koji su probali vježbati s nama, tako da onako jedan stvarno šarolika grupa i svi su uspjeli napraviti nekakav trening. To se može svake subote napraviti, mišići, omršavi, biti zgodan za plažu. Pa to je ovo što sam spomenula malo prije, od jednog treninga tjedno teško se mogu takve nekakve estetske promjene postići, ali čak je i recimo jedna šetnja tjedno onako malo ubrzanog tempa dovoljna da bi se mogli postići nekakve promjene, da ljudi osjete da recimo evo u prvi mak da recimo dišu lakše, da imaju niže puls i već se tada osjete nekakve zdravstvene promjene što se tiče nekakvog općenitog fizičkog stanja. Dobro, ja ću se sad pripremiti, molim te i ti se pripremi, pa ćemo pokazati zapravo sve što smo naučili.
naučili. Ja samo moram napraviti jedan mali uvod. Dakle, kad ostanete kod kuće sami, onda vam se ovo dogodi. Ne sami, nego kad ostanete na jednom danu odmora, onda morate gulit krumpir, pa se onda povrijedite i niste u mogućnosti pridružiti se ovim lijepim damama, već morate izvesti nekakvu svoju vježbu. Kako je ovdje spomenuto i yoga i pilates i workout i sve ostalo što će biti svake subote, pridružite im se. Ja ću odraditi svoju vježbu jutros u skladu s prirodom. Kakav izgovor, joj, Željko, kakav izgovor. Pripreme u tijeku. Gledaj kako, ne, možeš doći k nama, lijepo, možeš razvlačiti tijesto ako već ne vježbaš pilates. Željko Kovačević Hičkok, s obzirom na vrane koje ga prate danas.